Pozdrav smašima. Danas ćemo nešto govoriti o vrstama podataka u Excel. Ovdje sam ja već napravio nekakvu gotovu tablicu gdje imamo različite vrste podataka. Najjednostavnija vrsta podataka je tekst. Evo, ja sam ovo označio, i želim reći ovdje će mi biti tekst. Oblikujem ćeliju i kažem tu će mi biti tekst. Ja mogu ovdje podesiti poravnanje. Hoće li mi tekst horizontalno biti smješten lijevo, na sredini ili desno? On automatski smješta desno. Vidite da je Ivan i Ana smješteno u lijevo. Ivan i Ana smješteni su uz lijevi rub naše ćelije. Za razliku od toga vidite da su brojevi smješteni desno. Ali ako vi želite promijeniti poravnanje, vi to radite ovdje. Znači ovdje imate horizontalno poravnanje, recimo centar. A ovdje imamo vertikalno poravnanje. To je poravnanje po vertikali. Imamo vrh, centar, dno. Vidite da je sada označeno dno, a mi ako označimo centar, dobit ćemo ovakvu situaciju. Vidite da je ono pomjerno sad u sredini, ali vertikalno poravnanje tek je vidljivo ako promijenimo visinu naše ćelije i vidimo sada da je točno smješteno i po vertikali, točno na sredini. Ovaj ovdje tip podataka, to je broj, cijeli broj. Mi znači označimo određene ćelije. Ako želimo tu smještati cijeli broj, označimo ćelije, oblikujemo ćelije, na engleski format cells, i kažemo ovdje će nam biti number, broj. Broj koji ima 0 decimalnih mjesta. Time smo rekli da će to biti cijeli broj. Ovo želimo da nam bude decimalan broj. Oblikovat ćemo ćelije i reći neka to bude decimalan broj koji ima recimo 3 decimalna mjesta. Sada će on i postojeće brojeve znači pretvoriti u decimalne brojeve s 3 decimalna mjesta. Evo vidimo. A brojeve koje budemo u buduće pisali, evo broj 2, također će on pretvoriti u decimalan broj s 3 decimalna mjesta. Dobro. Zatim, ovdje su napisani brojevi. Reći ćete isto kao i ovdje. Ali ja želim ove brojeve pretvoriti u nekakve novčane iznose. Stoga ću ove ćelije gdje je ovo pisano i ove ćelije gdje nije pisano oblikovati na takav način da ću reći da će mi ovdje biti valuta. Odaberemo valutni prikaz. On nam je ponudio ovdje hrvatske kune, ali mi možemo odabrati na primjer eure. Samo da nađemo malo. Evo, nije bitno. Evo ga, euri. U redu. 2 decimalna mjesta bit će u broju eura. U redu. Vidite, on je sad broj 45 pretvorio u broj 45,00 i na kraju dodaje eure. Naravno, kad mi budemo pisali sljedeći broj 35, lupimo enter, on će automatski pretvoriti 35,00 eura. Ovo ovdje je datum. Znači, ja sam označio odgovarajuće ćelije. Da bih rekao da će tu biti datum, kliknem desnom tipkom miša, oblikuj ćelije i odaberemo datum. I odaberemo koji nam se oblik datuma sviđa. Možda želimo ovaj. Sad, ovo je namjerno urađeno da bi se vama pojavile ove ljestve, što vam se može često desiti. Zato raširimo širinu ove kolumne, odnosno stupca, i vidimo da će sada biti u redu. Sad ću ja pisati nekav novi datum, na primjer 10.10. 2008, lupim enter, on je to pretvorio u odgovarajući format. Inače, za vašu informaciju, on sa datumima radi kao sa brojevima. Pri čemu datum 1.1.
1900. godine tretira kao broj 1, a drugi prvoga 1900. godine tretira kao broj 2 i tako redom. Tako da i današnji datum tretira kao neki broj. U biti da je to tako, mi to vrlo lako možemo saznati. Ako označimo ove datume, kliknemo desnom tipkom miša i oblikujemo ćelije. I sad želimo ovaj datume što smo označili pretvoriti u broj koji ima, evo, možemo ovako reći broj, u redu. I pogledajte sad u što on pretvorio. Znači, datum 1.1.1900. godine pretvorio je u broj 1, 2.1.1900. godine u broj 2. Znači, ovaj ovdje datum, što sam ovdje napisao datum rođenja, 21.5.2007. godine, to je opet nekakav postojeći datum, odnosno možemo ga pretvoriti u broj. Ako bi željeli izračunati starost, to jest koliko je prošlo od ovoga datuma do današnjega dana, onda bi to ovako radili. Današnji datum je koji je, ali mi to možemo ga dobiti koristeći funkciju no. Znači sada minus, koja je ovdje ćelija, gdje je ovo, B6 i lupimo enter. Evo vidite, on pretvorio u nekakve eure, zato što je prije bilo oblikovano u eure, ali mi kažemo to da će nam to biti broj. Evo ga. Broj koji ima 0 decimalnih mjesta i to što vidite, to u biti predstavlja koliko je dana prešlo od ovoga datuma do dana današnjega. Zatim, vrsta podataka. Ovdje imamo vrijeme. Evo sad ćemo napisati neko novo vrijeme, recimo 12 sati. A sad ćemo napisati 6 sati. Vrijeme tretira kao decimalan broj između 0 i 1. Da je to doista tako, ako ovo vrijeme oblikujemo i kažemo da će nam biti decimalan broj koji ima 2 decimalna mjesta, evo što ćemo dobiti. Ovo je datum, ovo je vrijeme 12 sati, a ovo je vrijeme 6 sati. Znači, a dok 23 sata i 59 minuta i 59 sekundi trebalo bi biti 1. Evo, zašto nije 1? Zato što ovo nismo oblikovali da nam bude decimalan broj, ali to ćemo sada uraditi pa ćemo dobiti ono što trebamo. Evo vidimo 1. Ako bismo sada vratili ovo i rekli ponovno, neka nam ovaj decimalan broj bude vrijeme, onda bismo dobili ovo što smo dobili. Dalje, vrlo često u našim zadacima imamo vrstu podataka postotak. Odaberemo ćelije koje želimo i gdje želimo smjestiti postotak, kažemo oblikujemo ćelije i kažemo da će tu biti postotak. Postotak pri čemu će biti 2 decimalna mjesta. Znači sad ako mi kucamo 23, lupimo enter, on će dodati 2 decimalna mjesta i znak postotka. To recimo ima veliku primjenu prilikom rada, recimo prilikom formiranja nekakvih cijena. Eto, to su otprilike vrste podataka koje susrećemo u Excelu, pri čemu ponavljam i najčešće ćemo raditi sa brojevima, bilo cijelim, decimalnim, sa valutama, ponekad sa datumima, ali rijetko. I sa postocima naravno. Toliko za danas.